Jedna od najinteresantnijih bitaka Drugog svjetskog rata odvijala se na prilazima gradu Splitu u rujnu 1943. godine. U toj epizodi krvavog partizanskog rata vođenog od 1941. do 1945. u Jugoslaviji, njemačke, partizanske i talijanske vojne snage pokušavale su ostvariti vitalne strateške zadatke koje im je ratni trenutak nametnuo. Kapitulacija Kraljevine Italije i njen prelazak na savezničku stranu na lokalnoj su razini Splita i Dalmaciji stvorili dramatične i nepredvidljive okolnosti. Rezultat takvog okružja bila je zbilja neobična bitka u kojoj su brdske SS postrojbe stizale zračnim mostom, u kojoj je kraljevstvo talijansko topništvo podržavalo komunistima predvođene partizane bombardirajući dojučerašnje njemačke saveznike i u kojoj je i pored upotrebe sve tehnike suvremenog ratovanja ključnu ulogu imala drevna srednjovjekovna tvrđava. Kada je oružje otihnulo, oni koji su se borili beskompromisno, partizani i Njemci, mogli su tvrditi da su barem djelomično uspjeli. Talijani, koji su se od sukoba pokušali skloniti, doživjeli su težak poraz i tragediju. Kao i uvijek u ratu, najveće žrtve podnijelo je lokalno civilno stanovništvo. Na početku Drugog svjetskog rata Split, drugi po veličini grad u današnjoj Hrvatskoj, bio je jedan od najvažnijih gradova na istočnoj obali Jadranskog mora. Usprkos relativno maloj veličini od 37.000 stanovnika, razvio se u centar regije Dalmacije i glavnu luku Kraljevine Jugoslavije. Sam grad smješten je na poluotoku, a zajedno sa svojom neposrednom okolicom od zaleđa i ostatka regije odvojen je kamenitim i teško prohodnim grebenima brda Kozjak i planine Mosor. Cestovni pristup kroz ili oko planina bio je moguć samo na nekoliko točaka. Prilaz sa sjevera, direktno iz unutrašnjosti, najvažnije je u kontekstu ove priče. On vodi kroz Klis, prolazi između Kozjaka i Mosora koji obilježava istoimeno mjesto i, što je još važnije, dobro očuvana srednjovjekovna tvrđava. Tvrđava Klis tradicionalno se smatrala ključnom pozicijom za obranu Splita i smrtnom prijetnjom za grad u slučaju da padne u ruku napadača. Rat je stigao u Split u travnju 1941. Zajednička agresija Njemačke, Italije i Mađarske lako je slomila otpor duboko podijeljenje i unutarnjim slabostima nagrižene Kraljevine Jugoslavije. Područje Splita i okolice ušlo je u sastav teritorija koje je direktno anektirano od strane Italije, dok je ostatak obale i unutrašnjost pripala nezavisnoj državi Hrvatskoj. Nezavisnost je u ovom slučaju bila samo deklarativne naravi, jer je NDH odmah bila podijeljena na dvije okupacijske zone, njemačku i talijansku. Okupacijske sile imale su svaka u svojoj zoni jake vojne snage i praktično neograničene ovlasti koje su uključivale visok stupanj kontrole nad oružanim snagama NDH. Tako je Italija imala vojsku s obje strane nove državne granice. Okupacija i osiguranje novopripojenih područja zahtijevali su ozbiljne snage. Što zbog širine okupiranog područja od današnje Slovenije do Kosova, a što zbog sve jačeg partizanskog otpora, u ljeto 1943. angažirane postrojbe brojala se oko 250.000 vojnika. Na području Dalmacije pod zapovjedništvom druge armije talijanske snage imali dva zbora. 6. zbor, koji sadrži divizije Messina i Marče, te 28. obalnu brigadu, kontrolirao je Dubrovačko i Neretvansko područje. 18. zbor imao je sjedište u Splitu. Njegova divizija Zara nalazila se u Zadru, 17. obalna brigada u Trogiru, a divizija Bergamo u samom Splitu, osim njene 25. pukovnije, koja je zajedno sa 27. ustaškom bojnom stacionirana u Sinju. U samom Splitu i neposrednoj okolici nalazilo se oko 13.000 talijanskih vojnika iz divizije Bergamo, manjih postrojbi pod zapovjedništvom zbora te iz logistike. Bili su dobro naoružani, uključivo značajnu količinu topništva i 20-ak lakih tenkova. Magazini u Splitu obilazili su raznim vrstama ratnog materijala, a grad je i relativno dobro utvrđen. Linija bunkera izgrađena je dužinom grebena Kozjaka, kuda se protezala granica sa NDH. Niz fortifikacija izgrađen je uz uskotračnu željeznicu od Klisa do Splita, a bunkeri su postavljeni i na ulazima u sam grad. Talijani su sve do početka kolovoza 1943. vodili ozbiljne borbe i ofanzivne operacije protiv partizana, mada su učinci tih napora bili prilično skromni u odnosu na angažirane snage. U tome su ostvarivali korektnu suradnju sa njemačkim saveznicima, znatno bolju nego što je bila prisutna na širem mediteranskom ratištu.
Odnosi sa NDH bili su bremeniti teškoćama, ali su vojne snage na terenu i dalje adekvatno surađivale, a četničke formacije u sjevernoj Dalmaciji predstavljali su čvrstog saveznika. Savezničko iskrcavanje na Siciliji 9. srpnja i njen pad nakon mjesec dana borbi uzrokovao je konačan lom u savezništvu Italije i Njemačke. U toj bitci se pokazalo da Talijani više nemaju mogućnosti ni volje ni za obranu vlastitog teritorija. Vojna i politička elita okupljena oko kralja Emanuela III. Konačno se 24. srpnja usudila smijeniti Mussolinija i upustiti u ozbiljne pregovore sa zapadnim saveznicima. Kapitulacija i prelazak na savezničku stranu potpisani su 3. rujna, ali je sporazum objavljen tek 8. rujna zbog straha od njemačke vojne intervencije u Italiji. Strah je bio opravdan, jer su Njemci odmah nakon objave u dobro pripremljenoj operaciji Akse velikom brzinom počeli razoružavati talijanske snage na čitavom mediteranskom ratištu. Tako se i talijanska vojska u Dalmaciji našla u vrlo teškom položaju. Novi položaj Italije zahtijevao od njih da se suprotstave Wehrmachtu i po svaku cijenu zadrže oružje, a privremeno i zauzete teritorije. No većina Talijana, pogotovo visokih časnika, nije imala puno volje za sukob sa dojučerašnjim saveznicima. Pored moralnih dvojbi, bitku sa moćnim njemačkim vojnim strojem smatrali su unaprijed izgubljenu. Niti im je bilo do savezništva sa partizanima s kojima su dojučer ratovali i koje su predvodili komunisti. Temeljna činjenica vezana za golemu većinu talijanskih vojnika i časnika u Dalmaciji 1943. godine je bila da su htjeli otići kući. Bili su siti krvavog rata u kojoj odavno više nisu vjerovali. Borba protiv bilo koga ili za bilo koga nije ih više zanimala. To je u najvećoj mjeri objašnjavalo njihov u prosjeku vrlo nizak borbeni moral u predstojećim danima i lako razoružavanje od strane brojčano daleko slabijih protivnika. Pad Italije predstavljao je za partizane izuzetnu stratešku priliku. Prije svega je uklanjao sa ratišta talijansku vojsku koja im je do sada, svojim slabostima usprkos, predstavljala respektabilnog protivnika. Otvarala se mogućnost privremenog zauzimanja velikog dijela talijanske okupacijske zone, uključujući obalne gradove. Na tim područjima čekale su tisuće novih dobrovoljaca spremni da se priključe narodno-oslobodilačkoj vojsci te popune stare i formiraju nove postrojbe. Najzad, oružje i vojni materijal u rukama talijanskih snaga predstavlja nemjerljivo važnu priliku za opremanje. Partizani su do tog trenutka i inače mogli raspolagati samo oružjem koje su zarobili od neprijatelja, jer saveznička pomoć još nije bila prisutna, a drugih izvora nije bilo. Njihove postrojbe bile su opremljene i gotovo isključivo lakim streljačkim naoružanjem i uvijek su bile slabo opskrbljene. Bilo je sasvim uobičajeno ulaziti u najteže bitke sa svega nekoliko metaka po pušci. Za razumijevanje bitke važno je naglasiti da su čak i potpuno popunjene partizanske postrojbe bile brojčano 3 ili 4 puta manje od postrojbi istog ranga u konvencionalnim vojskama poput njemačke ili talijanske. Tako je bataljon, odnosno bojna, imao do 300 boraca, brigada do 900 boraca, a divizija oko 3000. Jedina prednost teške materijalne situacije bila je ta da su lako opremljeni partizani bili visoko pokretljivi i na teško prohodnim terenima. Temeljni uvjeti na području Dalmacije bili su povoljni. Veći dio stanovništva bio je antifašistički raspoložen i spreman podržati narodno-oslobodilački pokret. Dalmacija je to pokazala još u drugoj polovici 1942. kada su se tisuće njenih mladića i djevojaka pridružile partizanima. Veliki dio njih je ušao u najbolje proleterske i udarne postrojbe i sa njima prošao najteže i najvažnije bitke. Samo je na Sutjeski zauvijek ostalo oko 3000 Dalmatinaca. Problem za partizane bio je taj da je u trenutku kapitulacije Italije u Dalmaciji bilo malo krupnih i iskusnih postrojbi, spremnih da iskoriste pruženu priliku. U očekivanju talijanskog sloma ipak su poduzeti koraci koji će se poslije pokazati od vitalne važnosti. Na dalmatinskom području vraćen je štab 4. operativne zone sa zadatkom da koordinira vojne operacije. Pristigla je iskusna 1. dalmatinska brigada i uvrštena u sastav 9. dalmatinske divizije koja se tek počela stvarati. U njen će sastav naknadno ući i novo formirane 3. i 4. brigada. Nova 5. brigada počela se okupljati pored Knina. Na terenu su otprije djelovali grupa bataljona Sjeverne Dalmacije, grupa bataljona iz Muća, grupa bataljona iz Trilja, te Šibenski, Splitski, Cetinski i Biokovski partizanski odred. Prema širem području Splita iz unutrašnjosti su se uputile i 2 divizije, 4. krajiška i 1. proleterska. 1. proleterska opravdano je imala reputaciju najbolje partizanske divizije.
Upravo je ona probila njemački front na Zelegori i spasila vrhovni štab i glavnu operativnu grupu u bitci na Sutjesci. Veliki dio zasluge za uspjehe divizije svakako pripada njenom zapovjedniku Koči Popoviću. On je svoj talent za brze manerve i iznenadne udare kombinirao sa brigom za borce i izbjegavanjem velikih gubitaka kad god je to bilo moguće. Ono što je za partizane bila prilika, za Njemce je bila kriza. Na području cijelog mediteranskog ratišta morali su velikom brzinom popuniti strateški vakuum prouzročen kapitulacijom Italije. Isto je vrijedilo i za Dalmaciju. Glavnu opasnost vidjeli su u pomorskom iskrcavanju američkih i britanskih snaga, pogotovo zato jer su ozbiljno precjenjivali savezničke mogućnosti na tom planu. Zato su si kao glavni zadatak postavili ovladavanjem primorskim pojasom, prvo lučkim gradovima, a potom cijelom obalom i otocima. Neutralizacija talijanske vojske bila je drugi zadatak. Talijanima je trebalo ponuditi nastavak rata na njemačkoj strani, a ako odbiju, razoružati ih i sprovesti u zarobljeničke logore. Osiguravanje njihovog naoružanja od pada u partizanske ruke bilo je od vitalne važnosti. Najzad trebalo uspostaviti vlast na novo zauzetim područjima. Tu su se njemački planovi poklapali sa željama i nastojanjima vrhovništva NDH. Ustaše naravno nisu imale snage za samostalno djelovanje protiv Talijana ili širi strateški uspjeh protiv partizana, ali njemačka ofanziva otvarala je mogućnost da se do tada talijanski dijelovi Dalmacije priključe NDH, koliko god je realistična procjena ukazivala da će taj uspjeh biti kratkog vijeka. U cijeloj stvari Ustaše ionako nisu imale puno izbora, jer su u potpunosti ovisili o njemačkoj volji. Operacija Akse pokrenuta je 9. rujna 1943. Na području Dalmacije njen nositelj je bio 15. gorski zbor pod zapovjedništvom generala pješaštva Rudolfa Luthersa. Temeljna borbena snaga zbora sadržana je u dvije formacije, 114. divizije pod zapovjedništvom generala Friedricha Stahla i 7. SS dragovoljačkoj gorskoj diviziji Prinz Eugen pod generalom Karlom von Oberkampom. Postupno će se u bitku uključivati i druge njemačke postrojbe, od kojih je za bitku na splitskom području najvažnija 92. motorizirana pukovnija. Plan je predviđao napad u 3 smjera. 114. divizija upućena je na zauzimanje Zadra i Šibenika. 7. SS divizija dobila je zadatak da jednom borbenom grupom zauzme Dubrovnik, a drugom borbenom grupom Split. Napad prema Splitu vodio je bojnik Heinrich Petersen. Njegova grupa trebala je transportnim avionima Ju-52 desantirati na sinjski aerodrom Piket, osigurati zračni mostobran, a potom produžiti cestom preko Dicma prema Klisu i Splitu. 7. SS dragovoljačka gorska divizija Prinz Eugen, koja je određena za napad na Split, sama je po sebi zanimljiva epizoda Drugog svjetskog rata. Formirana je 1942. godine od Volksdeutschera, etničkih Njemaca sa prostora Rumunjske i podunavskih dijelova Jugoslavije. Tako su mnogi njeni pripadnici poznavali jezik i kulturu naroda protiv kojih su se borili. Divizija je svoj cijeli ratni put provela na jugoslavenskom ratištu. Stekla je zavidnu reputaciju za borbenu efikasnost i zao glas zbog ratnih zločina. Tehnički je bila dobro opremljena, pa je tako pored standardne 2 pukovnije pješaštva i pukovnije topništva opremljene odličnim brdskim haubicama raspolagali sa nizom specijalističkih postrojbi. Tenkovska bojna opremljena lakim francuskim tenkovima, izviđačka bojna sa oklopnim vozilima, protutenkovska, protuzrakoplovna i niz drugih rodovskih bojni davale su diviziju udarnu moć i fleksibilnost kakva je do 1943. postala rijetkost u pješačkim postrojbama Wehrmachta i Waffen-SS. Zapovjedni kadar bio je na visokoj razini, a postrojba je do rujna 1943. uz visok moral stekla i široko borbeno iskustvo. Na pravcu udara prema Splitu Njemci su imali potpunu zračnu prevlast, nešto što su na drugim frontovima Europe već izgubili. Osim za potrebe vitalno važnog zračnog mosta, kojim su elementi 7. SS divizije prebačeni u Sinj, to je iskorišteno za efikasnu direktnu potporu trupama na zemlji. Nju su vršili obrušavajući bombarderi Ju-87, poznatiji kao Štuke. Aerodrom u Mostaru na kojem su bili smješteni je zbog blizine područja djelovanja bio idealna baza za podršku predstojećoj operaciji.